Hey, the people chose me. I'm a G, so you know what that means. Hey, I'm the rap Obama. Bomb ya. Must I remind ya? See, I'm the man, girlfriend. I ain't bragging. I'm just saying. Današnji dan je krenuo dobro. Doduše, ne, malo me uhvatilo u vratu kad smo izlazili iz hostela, ali sad je dobro, sviđam se garderoba što će imati nekako mi mislim da ne pomisli gledalac da bi ja ovakav u grad izašao, nego dobro je za scenu, mislim da će biti jako dobro. Ja vam pjesmu Tutti Frutti, stvari lagane, pa sam bio upozorni, nikad kad me koliko pita koji pivaš pjesmu ne mogu da se sjeti nazva. Pa sam bio upozorni, znaš, kao Željko mi poslao, nisam se htio naravno protiviti, jer on sigurno zna svoj posao, ali kad sam onda otpjevao pjesmu i sve, onda sam skontao da u stvari nije to tako kako sam ja mislio i refren je dosta jak gdje mogu pokazati svoje glasovne sposobnosti i naravno neću više trčati po sceni. Ne, neću više, nego neću ovaj put. Atmosfera je ok, mislim malo je tu razlika u godinama između mene i nekih kandidata, dosta velika, pa zasad hvala Bogu nije bilo nikakvih sukoba, nego ja nekim stvar radio što on ne bi i obrnuto. Imamo u hostelu dole bar gdje svako noć svirke, pa tako pokušavamo zaspat uz zvuke domaćeg i stranog roka. Odgovaram više da pjevam domaće pjesme jer sam bolji naravno sa našim jezikom puno i mislim da ipak ovo show na Balkanu, pa mislim da ne kažem da se ne treba nikako pjevati pjesme na stranom jeziku, ali eto što oni ne pjevaju u Americi na našem jeziku pjesme. Jer ipak, govorim to iz razloga zato što ipak kogod da pobjedi, ne pobjedi, nije bitno. Kad snimi na kraju krajeva neku pjesmu, ipak će snimiti na našem jeziku. I onda ako pjevaš cijelo vrijeme na stranom jeziku, onda ono kao ljudi će biti u fazonu, ono nije to. Zato što ćeš pjevati, naučili su te na nekom drugom jeziku da pjevaš. Jer drugačije je pjevati na našem i na engleskom uzmo jeziku. Zato što naš jezik je kruči i moraš tačno baš biti da ti bude govorni aparat fleksibilan. Naravno da ćemo se svi morati snaći u različitim žanrovima muzike, kako domaće, tako i strane, tako da ja ću vjerovatno više pjevati domaćih pjesama, neko će pjevati više stranih pjesama, ali vjerovatno kada bude moralo se, zamijenit ćemo mjesto.